Kuleri. Kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije. Podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mozaik na Laganini FM. Kuleri. Dragi naši slušatelji, danas imamo jednu divnu gošću u našem studiju. S nama je ravnateljica našeg gradskog kazališta Požega, Valentina Neferović. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu i evo lijep pozdrav svim vašim slušateljima. Evo, mi ćemo danas pričati o jednoj predivnoj manifestaciji u kojoj gradsko kazalište Požega sudjeluje već godinama. To je manifestacija koja prikazuje snagu i moć izvedbenih umjetnosti i bogatstvo kazališne djelatnosti kako u našoj zemlji, tako i u svijetu. A to nam je zapravo Noć kazališta koja će nam biti 19. studenog. Tako je, evo, 19. studenoga kazališta diljem Hrvatske i diljem europskih gradova obilježavaju i slave zapravo kazališnu umjetnost. Noć u kojoj se zapravo želi ojačati vidljivost kazališne djelatnosti kako profesionalne, tako i amaterske. Noć kada kazališta otvaraju svoja vrata, zovu publiku u što većem broju, pripremaju svoje programe u skladu sa svojim mogućnostima i evo, Gradsko kazalište Požega uključilo se i ove godine u obilježavanje 14. po redu Noći kazališta, koja se zapravo obilježava svake treće subote u studenome od 2008. godine. Što nam je naše Gradsko kazalište Požega pripremilo za ovu Noć kazališta? Naša Noć kazališta zapravo počinje već u prije podnevnim satima, to je onaj program za djecu. Evo, s Noći kazališta se i poklopio naš redovni program Treća je dječja, znači treća subota u mjesecu rezervirana je uvijek za dječju predstavu, tako da u dopodnevnim satima nekakva uvertira toj Noći kazališta je dječja predstava Zlatni pjetlić i Čarobni graškić. To je gostujuća predstava, u goste nam dolazi umjetnička organizacija Iza zavjese, koji prvi puta gostuju u našem gradu, u našem kazalištu, a evo i mi smo se nakon dvije premijere vlastitih predstava u rujnu Zuboland i sada u listopadu Tonka će sutra pomalo zaželjeli i gostujućih dječjih predstava, a vjerujem da će publika uživati i u ovoj predstavi koja je tog 19. studenoga na rasporedu. A u 20 sati na programu je premijera nove predstave Gradskog kazališta Požega. Želim naglasiti kako je to i prva zapravo premijera u ovoj novoj 28. kazališnoj sezoni. Premijera je to predstave Slučaj maturanta Wagnera, čiji je tekst napisao poznati književnik Marijan Matković, a režiju potpisuje Jasmin Novljaković. To je onako jedna drama, priča zapravo o ocu i sinu, o jednoj obitelji i njihovim međusobnim odnosima, a koja progovara o jednom problemu među srednjoškolcima. Sudila bih se reći zapravo da je to možda onako problem o kojemu se baš ne priča puno, a možda bi trebalo se više osvijestiti upravo mlade. Taj odnos oca i sina, neprihvaćanja izbora djeteta u nekakvom vlastitom životu, nahođenju, nekakav odnos koji može rezultirati pa čak i samo ubojstvom. Problem unutar obitelji, problem unutar generacija, sraz generacija, problem unutar škola, tako da jedna zapravo zanimljiva i sadržajna priča koja može pokrenuti niz pitanja, osvijestiti i mlade i roditelje problemima i situacijama koje se mogu stvoriti ako se neke stvari ne rješavaju na vrijeme ili ako se nema razumijevanja za shvatiti neke stvari. Ali evo, ja bih zaista voljela da što više naših sugrađana i mladih dođe pogledati predstavu, jer sigurno će biti zadovoljni. Svi se veselimo toj premijeri. Kažem, tematski možda je onako teža predstava, ali zasigurno će biti zanimljiva, kvalitetna i pogotovo jer evo, Jasmin Novljaković režira, a i glumački kadar koji je u predstavi je zaista hvale vrijedan. Tu je naša Požežanka Antonija Stanišić Šperanda, tu nam je Ivan Čačić, glumački
glumac Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku. Naslovnu ulogu maturanta Wagnera nosi naš Požežanin Matko Trnačić, koji je još uvijek student glume, 4. godine na Akademiji glume u Osijeku, i to je za njega zapravo jedan veliki izazov i jedan veliki posao, ali ja vjerujem da Matko to će odraditi onako profesionalno i kako on to zaista zna i može. Tu su nam i dva glumca mlada, Grgur Grgić i Karlo Bernik, koju predstavi glume Wagnerove prijatelje, te naša draga suradnica Osječanka Selena Andrić u ulozi Lenke, služavke kod Wagnerovih. Matkovićevo je to zapravo prvo dramsko djelo koje je tada zapravo napisano kao nekakva pobuna protiv postojećeg sustava i društva u kojem je živio. Ako danas gledamo na te godine 1934-35, mi zapravo u svakoj nekakvoj povijesnoj epohi možemo pronaći nekakav bunt protiv postojećeg društva ili sustava, i dan danas možemo reći da je taj tekst aktualan i svevremenski, i upravo zbog toga je postavljanje tog teksta na kazališne daske onako jedan zanimljiv zapravo čin. I edukativna predstava, to je ono što smo prije nekoliko godina rekli, osim što želimo imati predstave u kojima ćemo se od srca nasmijati, želite da kazalište ima i onaj edukativni dio u svom radu. Pa tako je, da, evo, ova predstava Slučaj maturanta Wagnera je zasigurno edukativnog karaktera, i pri odabiru zapravo samog naslova kojeg ćemo raditi u ovoj novoj kazališnoj sezoni sam evo to imala na umu, i zajedno u dogovoru sa gospodinom Novljakovićem smo se složili da je ovaj naslov taj koji trebamo predstaviti, i sigurno nam je ciljana publika srednjoškolci i mladi, i ići ćemo čak i na prijavu Ministarstvu socijalne politike i mladih da i njih u to uključimo, pa da zaista predstava obiđe što više srednjoškolaca, odnosno da ju što više srednjoškolaca pogleda, jer upravo to, kazalište je i smijeh, kazalište su i suze, ali zasigurno u kazalištu uvijek nešto novo naučimo, i kazalište nas uvijek, bilo kroz komediju, dramu, nekakvu tragediju, uvijek nauči nečemu novome i uvijek u nama izazove nekakav nov osjećaj, i barem jedna mala nica u nama pojavi nečega novoga. To je zapravo bit kazališta, i sretni smo što ova predstava evo ima jednu takvu tematiku, i zapravo to je prije svega mladenačka drama, i mi ju kao takvu želimo približiti današnjem mladom gledatelju i privući što više mladih gledatelja u kazalište. A s čim ćemo mi gledatelje privući u kazalište do kraja ove godine? Evo, za čas će proći studen, i onda onaj mjesec kojemu se najviše veselimo, to je blagdanski mjesec, mjesec prosinac, koji je uvijek poseban zapravo i u našem kazalištu. Da, evo, prosinac je onako slavljenički mjesec, rekla bih. Već se radi na novoj blagdanskoj predstavi. Možemo se pohvaliti da evo u ovom trenutku paralelno se pripremaju dvije predstave. Jedna je upravo spomenuta predstava Slučaj maturanta Wagnera, koju ćemo premijerno evo vidjeti za 10 dana. A ona druga je Božićna avantura, znači predstava koju pripremaju naši amateri i naši glumci Ivan Vukelić i Marin Kuzmičić. Predstava je to koja će svoju premijeru imati 3. prosinca i koja će se igrati tokom cijelog prosinca za naše najmlađe sugrađane, i sve skupa onako vjerujem da će biti jako zanimljivo i glumački i scenografski i glazbeno, pjesma plesa, igre, smijeha, ali i prožeta onim božićnim blagdanskim duhom sa jednom lijepom toplom porukom. Dakle, imat ćemo naravno predstavu u blagdanskom ruhu, ali što nam još donosi mjesec prosinac, što ćemo još imati prilike gledati u našem kazalištu? Pa na programu su dvije izvrsne komedije. Prva je na programu 9. prosinca amaterska komedija Super zvijezda, koja evo privlači publiku diljem Hrvatske, a koja je za nas posebna jer u njoj ulogu svećenika glumi naš Požežanin Hrvoje Podobnik Gero. I ja vjerujem da će dvorana biti
puna požeške publike i evo ta predstava je zapravo i osvojila nagradu kao najbolja amaterska predstava u 2022. godini. A druga po redu je predstava teatra Exit 16. prosinca Gospodin Nobody. Također jedna poznata predstava, komedija koja će zasigurno privući mnoge požežane i drago nam je zapravo što evo dvije onako dobre komedije imamo u mjesecu prosincu. Baš onako nasmijati se od srca, a trebamo i biti sretni i veseli. Evo i tako nekako zaključiti godinu iza nas. Evo, od samih početaka ove kazališne sezone imate prepune ruke posla. Puno toga ste već odradili na mnogobrojnim projektima, na mnogobrojnim suradnjama. Evo, imate recimo zanimljive suradnje u predstavi Zdravo zupci, jel tako? Tako da nekako kazalište odavno nekako izašlo iz svojih okvira i tu se razvijaju nekakvi i zanimljivi edukativni projekti. A nešto što je bilo posebno atraktivno po prvi puta kod nas u Požegi je ovaj slavonski kafe, jel tako? Jer se možemo malo kratko osvrnuti na to. Mi smo to pratili, uredno smo pratili, ali onako sad kad se to malo sve slegnulo, samo malo vaših dojmova kao ravnateljice kazališta, kako ste zadovoljni s cijelim projektom i koliko je to zapravo velika čast za našu Požegu? Jako smo zadovoljni i cijela ta priča oko slavonskog kafea je zapravo počela prije godinu dana i sve je to trebalo pokrenuti, osmisliti i u konačnici i realizirati. I evo, Gradsko kazalište Požega je imalo čast i odgovornost da tako sve i napravi. Prošlo je, dojmovi još uvijek možda se nisu u potpunosti slegli, bilo je jako lijepo. Zahvalni smo svima koji su nas pratili, zahvalni smo našoj požeškoj publici što su dolazili na predstave. Zahvaljujemo i članovima žirija koji su evo svih 7 dana bili u Požegi, pratili predstave, u konačnici donijeli svoje sudove o najboljim predstavama, glumcu i glumici festivala. A najvažniji zapravo trenutak je dolazak ministrice kulture, gospođe Obuljen Koržinek i njezina potvrda da je slavonski kafe i ta mreža slavonskih kazališta jedna priča koju Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske podupire, podržava i što zapravo žele učiniti i sa ostalim regijama u zemlji. Mi smo evo prvi koji smo to nekako uspjeli uspostaviti i zbog toga je također još onako veći osjećaj zadovoljstva. Na godinu je slavonski kafe u Vinkovcima i generalno ta priča će, ja vjerujem, zaživjeti, širit se iz godine u godinu i ono što je važno, znači svaka godina drugi slavonski grad koji je u mreži slavonskih kazališta, ove godine je Požega, na godinu su Vinkovci, onda bi trebao biti Osijek, pa Virovitice, onda ponovno Požega. To je to zapravo onako, zahvaljujem ovo svima koji su zaista pratili, koji podupiru taj projekt i tu cijelu priču i ovo kazalište Požeško je zaista pokazalo da to može iznijeti i ja vjerujem da nas onako čekaju uvijek tako lijepe i dobre stvari. Ja ću vam poželjeti i dalje puno lijepih i dobrih stvari. Neću nekakve božićne novogodišnje želje iznositi. Sad bit će još prilike da se družimo i u mjesecu prosincu, iako smo već najavili nekakva zbivanja u kazalištu za ovu emisiju. Evo, hvala vam lijepa na gostovanju u našoj emisiji. Pozvat ćemo još jednom naše slušatelje. Dođite na Noć kazališta 19. studenog. Tako je, dođite i pogledajte odličnu predstavu, zabavite se s nama i obilježite Noć kazališta. Valentina, hvala puno. Hvala vama. Kuleri. Kulturni mozaik na Laganini FM. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.